Za mene put do zaposlenja je bio kvalitetno obrazovanje i diploma, ali ne kraj puta, već početak dalje nadogradnje i učenja. Kao lektorica na javnom servisu Bosne i Hercegovine svakodnevno se susrećem sa brojnim aspektima kojima tokom obrazovanja nismo posvećivali dovoljno pažnje. Na ovom fakultetu naučila sam da imam jednu važnu ulogu u društvu, a to je očuvanje i briga o jeziku. Ali vrednije od svake diplome jeste što mi je ovaj fakultet pomogao u razvijanju kritičke svijesti i razumijevanju svijeta u kojem živim. Znanja stečena iz jezičnih oblasti prvenstveno pomogla su mi da na svaku jezičnu nedoumicu mogu i znam pronaći rješenje. O jeziku i dalje učim. Rječnici, pravopisi gramatike i ostali jezični priručnici svakodnevna su literatura kojom se koristim. Kao mlada, obrazovana osoba, nesumnjivo je da ćete pronaći svoje mjesto u poslovnom svijetu ako imate na umu istrajnost i odlučnost kao dva ključna faktora svoje uspješnosti.